Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Prema najnovijim epidemiološkim podacima, Osječko-baranjska županija ima 109 novih slučajeva zaraze koronavirusom od 254 obrađena uzorka. U zadnja 24 sata umrle su dvije osobe iz Đakova i Osijeka u dobi od 54 i 88 godina. Hospitalizirano je 28 pacijenata, dok je u samoizolaciji 295 osoba. A jenjavanje pandemije i popuštanje mjera pozitivno će utjecati na riječni turizam. Prvi od 339 najavljenih kruzera pristao je u Vukovarsku luku. Riječ je o američkim turistima koji o istoku Hrvatske imaju samo riječi hvale. Američki bračni par Russell i Afton ovo je putovanje planirao još za 2020. godinu, a sada se konačno želja je ostvarila. Od Budimpešte do Bukurešta Dunavom su stigli do Vukovara. Prekrasna zemlja, svi su gostoljubivi, nemam riječi. Proveli smo se odlično, imali smo priliku vidjeti svašta, ugostila nas je i jedna obitelj, to je bio najbolji dio putovanja. Američki umirovljenici vole svoje slobodno vrijeme provoditi na kruzerima, a nerijetko i svoj dom zamijene drugom državom. Tako je učinio i Michael, koji je sa svojom ženom već 6 godina u Italiji. Kruzerom je već obišao Mediteran i Karibe, a ovo mu je prvo riječno putovanje. Prije odlaska na brod piće ohrabrenja. A kako je Amerikancima domaća višnja? Ah, vrlo ukusno. Sigurno bih probao opet. Baš sam uživao ovdje. Ukupno će u Vukovar ove godine prema procjenama uživati između 45 i 50 tisuća turista koji će uploviti na kruzerima. Ove godine imamo najavljenih 339 kruzera, što je, kada usporedimo sa rekordnom godinom koja je bila 2019. gdje je ukupno 351 kruzer uplovio grad Vukovar. Veselna činjenica da se kruzing u gradu Vukovaru oporavlja i da ide u jednom iznimno dobrom smjeru. Raste i broj smještajnih kapaciteta, pa je tako sada u Vukovaru 1040 kreveta. Gosti i sve više vremena provode u gradu. Prema najavama naših atrakcija kao što je Vodotoranj, kao što je Gradski muzej Vukovar, Muzej Vučedolske kulture, Franjevački samostan, već imamo najavljene organizirane dolaske i obilaske grupa u ovoj sezoni, a uvijek se zabilježe i pojedinačni obilasci ljudi, odnosno gostiju, koji ne odlaze na organizirane izlete. Inače, ove godine je 20. obljetnica uplovljavanja prvog međunarodnog kruzera u Vukovarsku luku. U dva desetljeća vukovarski turizam znatno je narastao, što potvrđuju brojke, ali i primjerice recenzije prošlogodišnjih gostiju koji su ponudu i uslugu ocijenili s visokih 93%. Isusovačka klasična gimnazija u Osijeku slavi svoj dan. Uz dan škole gimnazija slavi i 500 godina od obraćenja svog zaštitnika Svetog Ignacija Lojolskog i 400 godina od njegove kanonizacije. Isusovačka klasična gimnazija u Osijeku ove godine puni 24 godine od osnutka, a na svetkovinu Svetog Josipa tradicionalno se slavi i dan škole, koji trenutačno pohađa oko 200 učenika. Ove mlade i vrijedne ljude najbolje opisuje slogan škole Semper Magis, ili u prijevodu s latinskog uvijek više. Uvijek težimo više znanja, više kvalitete, da budemo bolji. Ti si to pokazala, sudjeluješ na natjecanjima? Tako je, prošla sam na županijsko natjecanje iz Hrvatskog. I što te čeka? Pa još učenja. Klasični jezici, kako ti idu? Koji ti draži, latinski ili starogrčki? Starogrčki, iskreno. Ne znam zašto, jednostavno mi je bolje sjeo od latinskog. U biti, u principu nisu ni jedan ni drugi teški, samo se rade od malo truda i učiti. No ima tu i puno druženja i zajedništva. Ignacijevska pedagogija bavi se duhovnim odgojem svakog učenika ponaosob, ističu u školi. Mi imamo 200 učenika, nešto preko 200, tako da ih lakše možemo popratiti što se u njihovim životima događa, bilo da su to problemi, izazovi, bilo da su to neki talenti u kojima ih treba malo pogurati i pomoći da vide zapravo gdje mogu dati nešto više i ostvariti sebe i biti zadovoljni. Učenici redovito prolaze i duhovnu obnovu, sudjeluju projektima, putuju, upoznaju i druge kulture. Antičku kulturu Stare Grčke i Rima imaju u malom prstu, a čije su običaje i svakodnevicu prikazali i na javnim događanjima. Tema za iduću godinu je Stari Egipat, na čemu zajedno rade i učenici i nastavnici. Brojna strukovna zanimanja među najdeficitarnijima su u našoj zemlji, ali i svijetu. A nažalost, sve je teže mlade potaknuti da se obrazuju za jedno od njih. To nastoji promijeniti projekt World Skills Croatia, kojim se ističe izvrsnost mladih u strukovnim vještinama. U okviru projekta Osijek, odnosno Osječka obrtnička škola, bila je domaćin najboljim mladim frizerima istočne Hrvatske na međužupanijskom natjecanju učenika strukovnih škola.
Od lutke s neoblikovanom kosom treba napraviti ovo, složenu modernu frizuru s još složenijom višeslojnom bojom. Rok od 3 sata možda se čini dug, no iskusnim majstorima za ovakav frizerski pothvat to nije puno. Na svu sreću, mladi frizeri istočne Hrvatske pokazali su se dorasli zadatku. Bilo je zabavno, interesantno, pogotovo vidjeti kako drugi rade i njihove ideje. Bilo je zahtjevno, ali većinom zato što smo se svi pa malo uplašili pri početku i malo smo se zapetali, kako da kažem. Ali je definitivno bilo više zabavno nego stresno. Dosta je zahtjevno, u principu treba treba znati učešlja da to lijepo izgleda i da to ima smisla i da frizura ima kvantitet svoj. Nije bilo toliko teško, trebali smo se pripremiti ranije, naučiti kolorizaciju, naučiti kartone boja i onda nije uopće teško. Ako ste upućeni u to, a mi smo svi treći razred i već bi to trebali znati. Ocjenjivalo se sve, od boje, sjenčanja, oblika i volumena, sličnosti rezultata sa zadanim predloškom do općeg dojma frizure. U prosudbenom povjerenstvu ističu kako su svi sudionici pokazali zavidno znanje i umijeće. Mogu reći da je ovo prvi puta da smo onako uistinu detaljno proučavali, jer i same liste za ocjenjivanje su takve, one su složene, imaju po prilici 50-ak elemenata koji se ocjenjuju tijekom njihovog rada i nakon njega. I učenici su pokazali poprilično znanje uistinu od samog načina pripreme proizvoda do nanošenja, odabira i u konačnici njihove primjene i finiširanja, tako da mogu reći da je ovo jedno od boljih međužupanijskih natjecanja. Sudjelovali su učenici iz 5 strukovnih škola istočne Hrvatske, iz Đakova, Vinkovaca, Virovitice, Slavonskog Broda te domaćina Osijeka. Natjecanje je održano u okviru međunarodnog projekta World Skills, kojem je glavni cilj popularizacija strukovnih zanimanja, za koje postoji sve veća potreba na tržištu rada. Neka zanimanja, nažalost, uvijek imamo teškoće sa upisom jer nisu popularna među djecom i mladim ljudima, a vjerojatno ni među roditeljima. Iako za njih postoji velika potreba na tržištu rada. To su mesar, pekar, autolakirer, pediker, to su malo manje popularna, da tako kažem, zanimanja. Sudionici međužupanijskog natjecanja koji su ostvarili najveći broj bodova predstavljat će svoju školu na državnom natjecanju World Skills Croatia, a najbolji od najboljih na državnoj razini sudjelovat će na međunarodnom prvenstvu u disciplini frizerstvo. Objavljeno je 15 novih natječaja iz programa ruralnog razvoja ukupne vrijednosti 1.300.000.000 kuna osiguranih za ulaganja u sektore od strateške važnosti za hrvatsku poljoprivredu. Poljoprivrednicima se nude brojne investicijske mogućnosti, između ostalog za posebno osjetljiv sektor stočarstva, izvijestili su iz Ministarstva poljoprivrede. Nastavlja se provedba programa ruralnog razvoja otvaranjem novih natječaja vrijednih gotovo 1.500.000.000 kuna. Kako navode iz Ministarstva poljoprivrede, za ulaganje u tov svinja osigurano je 200.000.000 kuna, kojima je planirano povećati kapacitet za više od 30.000 tovljenika, dok je za izgradnju, rekonstrukciju i opremanje objekata za životinje s izmuzištem u sektoru mliječnog govedarstva osigurano 150.000.000 kuna. Za stočarski sektor osigurano je i 67.000.000 kuna za zbrinjavanje, rukovanje i korištenje stajskog gnojiva. Također osigurana su sredstva za strateški značajna ulaganja u skladišne kapacitete za žitarice i uljarice u iznosu od 250.000.000 kuna, za investicije u osnovnu infrastrukturu javnog navodnjavanja 150.000.000 kuna, te za sjemensku i rasadničarsku proizvodnju 70.000.000 kuna. Za ulaganja u korištenje obnovljivih izvora energije osigurana su sredstva iz instrumenta Europske unije za oporavak u iznosu većem od 140.000.000 kuna. Objavljeni natječaji su posebno važni u svjetlu tržišnih poremećaja izazvanih rastom cijena poljoprivrednih inputa, rata u Ukrajini i sankcija Rusiji, a koji mogu dodatno ojačati prehrambenu sigurnost Hrvatske, poručuju iz resornog Ministarstva poljoprivrede. Ožujak je mjesec u kojem već 21. godinu zaredom obilježavamo Tjedan mozga, a sve stručne, zanimljive i korisne aktivnosti provode se s ciljem promocije znanja o mozgu i bolestima istog. Svake su godine sve intenzivnije s obzirom na to da je istraživanje mozga jedan od prioriteta u cijelom svijetu, a zanimljiva predavanja su među ostalim održana i na Kineziološkom fakultetu u Osijeku. Vrtnja spin, dječja igra i post-covid – teme su ovogodišnjeg Tjedna mozga koji se u cijeloj Hrvatskoj obilježava od 14. do 20. ožujka. Svake godine aktivnosti su sve intenzivnije
jer istraživanje mozga predstavlja jedan od trajnih prioriteta u razvijenim državama, a ovaj 21. po redu ima za cilj promociju znanja o mozgu i njegovim bolestima. Tim povodom, na Kineziološkom fakultetu u Osijeku održana su predavanja Pozitivni i negativni utjecaj kompjuterskih igara na dječji razvoj i uloga mozga u percepciji prostora i održavanja ravnoteže. Inače, Tjedan svijesti o mozgu svjetska je kampanja za poticanje javnog entuzijazma i potpore znanosti o mozgu, a održava se u ožujku svake godine, kada partneri kampanje u svojim zajednicama organiziraju stručne, zanimljive i korisne aktivnosti koje dijele čuda mozga i utjecaj znanosti o mozgu na naš svakodnevni život. Vrhunski glazbenici, ali ove godine nakon stanke zbog korone i publika, obilježit će ovogodišnju dodjelu najvažnije hrvatske glazbene nagrade. Nakon 16 godina Porin se vraća u Osijek, a svi koji žele moći će uživati u raznim programima koji započinju od sutra. Dugo očekivani Porin vraća se u Osijek nakon 16 godina. Dodjela najvažnije hrvatske glazbene nagrade održat će se u srcu Osječko-baranjske županije, a očekuje nas zanimljiv program 6 dana zaredom. Sve kreće sutra 19.3. službenim podizanjem zastave Porina na trgu Ante Starčevića. Zatim slijedi glazbeni dokumentarac A Porina dobiva u Kulturnom centru Osijek, kojeg ćemo moći pratiti 3 dana zaredom. U nedjelju slijedi nastavak. Točno u podne kreće ukrašavanje klupa od Picassa do Pješačkog mosta, a od 20 sati glazbeni kviz Porin u kafe baru Trica. A program se nastavlja i sljedeći tjedan. U ponedjeljak nas očekuje koncert Osječki glazbenici Večer s Oliverom, a utorak koncert benda Ehos također u Trici. Srijeda je rezervirana za 3 lokacije. Hotel Osijek, gdje će Hrvatsko društvo skladatelja ZAMP podržati prezentaciju i domjenak, predstavljanje glazbenih knjiga u Kulturnom centru i jazz koncert Željka Prše u kafe baru Trica. Kao šećer na kraju dolazi četvrtak i program se seli u dvoranu Gradski vrt, gdje u 20 sati kreće dodjela 29. Hrvatske glazbene nagrade. Vana, Džiboni, Urban, Matija, Cvek, Nela i Silente. Samo su neka od glazbenih imena koja će nastupiti u četvrtak, a sve dodatne informacije mogu se pronaći na službenim stranicama Porina. Nogometaši Osijeka u nedjelju u sklopu 28. kola prve HNL gostuju kod Šibenika. Nakon neodlučenih rezultata protiv Lokomotive i Gorice, bijeloplavi se žele vratiti na pobjedničke staze i zanimaju ih samo 3 boda kako bi ostali i dalje u samom vrhu ljestvice. Bijeloplavi će ponovno u nedjelju zaključiti o aktualno HNL kolo i to gostovanjem kod Šibenika, koji je dobio novog trenera Dejana Računicu i sigurno ih tamo neće čekati lagan posao kao ni u jednoj utakmici do kraja sezone. No cilj momčadi je jasan, samo pobjeda i 3 boda dolaze u obzir jer previše je bodova Osijek prosuo ove sezone. Uz Lokomotivu Osijek ima najviše neodlučenih utakmica ove sezone, čak 9, ali i najmanje poraza u ligi, samo 3, i zato se i dalje nalazi u samom vrhu poretka. Priprema utakmice dobra bila ovaj tjedan, dečki su dobro radili, vjerujem da ćemo to pokazati u nedjelju na terenu. Ali pritisak je praktički od prvog dana. Prvi dan kad sam došao sam si nabio pritisak da se želim boriti za najviše ciljeve, pa ja znaš bi bila sad drugačije. Sretni smo da je to tako i da smo tu u borbi i da 9 kola prije kraja imamo realne šanse. Važna karika u momčadi koja je dosta nedostajala proteklih mjeseci je Darko Nejašmić, koji će biti spreman za 90 minuta u Šibeniku i vjeruje da može ponoviti odličnu formu igara koje je pokazao prošle jeseni. Spreman sam, naravno da jesam, zato sam i trenirao sve dok sam bio ozlijeđen da bi mi šta manja prilagodba bila sada kad se vratim i zašto ne ponoviti. Nenad Bjelica odgovorio je na pitanje o suđenju, kako je prvi put reagirao poslije utakmice na način suđenja u 4 godine od kada je u HNL-u, ali je kazao i prijedlog kluba koji će ići u HNS da u preostalih 9 kola sude najbolji suci svim klubovima koji se bore za naslov, a da je dobra ideja i razmjena sudaca sa drugim državama. Ovdje nema mjesta sada za treniranje sudaca koji će možda za godinu, 2-3 biti u toj kategoriji najboljih. I mislim da se na taj način pokazuje poštovanje svakome klubu. Ima i dovoljno utakmica na kojima se može trenirati neki mlađi sudac koji nema to iskustvo
i ovaj i vidjet ćemo sad da li će to ići u tom smjeru. U momčad se Osijeka za nedjelju vraća kapetan Mile Škorić, a nedostajaće Daniel Lončar zbog tri žuta kartona, te još uvijek nedovoljno spremni Erceg, Bartolec i Mance. Utakmica Šibenik-Osijek igra se u nedjelju na Šubićevcu od 17 sati i 5 minuta. Danas je u Slavoniji i Baranji bilo i sunca i oblaka. Što nam donosi vikend kada je vrijeme u pitanju, doznajte u prognozi Kristijana Božarova. Sutra će na području Slavonije biti djelomično ili pretežno sunčano vrijeme. Vjetar slabo umjeren, sjeveroistočni i istočni. Jutarnja temperatura između -2 i +2, a najviša dnevna između 10 i 13 stupnjeva. U Osijeku i okolici sutra će biti djelomično ili pretežno sunčano. Vjetar slab i umjeren, sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura između -2 i 1, a najviša dnevna između 10 i 12 stupnjeva. U nedjelju će biti pretežno sunčano. Vjetar slab i umjeren, istočnih smjerova. Bit će pokoji stupanj hladnije, tako da će jutarnja temperatura uglavnom biti između -3 i 0, a najviša dnevna između 10 i 12 stupnjeva. U ponedjeljak će također biti sunčano vrijeme sa slabim i umjerenim sjevernim i sjeveroistočnim vjetrom. Jutarnja temperatura između -4 i -1, a najviša dnevna između 10 i 13 stupnjeva. Bilo je to sve u vijestima. Ostanite i dalje uz program STV-a jer vas među ostalim, kao i svakog petka, očekuje naša Matea Kopić i dobra tamburaška glazba u emisiji Ošini po tamburi. Mi smo s vama ponovno sutra u 18 sati i 30 minuta. Do tada, lijep pozdrav!